Zašto postoji zlo na svijetu? Je li Bog stvorio đavola? Prije nego što uđemo u predavanje, želim pokazati anketu koju smo proveli na ulici i pitali ljude što oni misle o ovoj temi. Ne vjerujem da stvarno postoji đavao, postoji iskušenja u ovom svijetu koja su nasuprot Bogu. Vjerujem u duhovnost, tako da vjerujem u zlo, u tamo, ali u đavola, to nisam sigurno. Ako vjerujete u Boga, onda vjerujete u đavola. On je bio zbačen s neba, tako da postoji đavolo. Vjerujem da ima malo đavola u svakome od nas i tu je da izbalansira stvari. Ako Bog samo stvara poslušno biće, onda nema slobode izbora i nema ljubavi. Bog želi pokazati tko je on, njegov karakter, njegovu prirodu kroz sve. Život je ispit, svim ljudima je dana slobodna volja, mogu odlučiti kojim putem žele ići, Božji ili đavolji put. Mislim da je to zato jer nam je dao slobodnu volju da možemo izabrati stranu, a ne biti natjerani na jednu stranu. Imamo slobodnu volju izabrati kojim putem želimo ići. On ga nije htio uništiti, on je bio jedan od njegovih anđela, đavo je sam sebe uništio. Dobili smo jako zanimljive odgovore. Neki ljudi kažu da vjeruju u Boga, ali ne u đavola. Onda se pitamo, pa koji je onda izvor sveg zla? Kako uopće znamo da postoji zlo? Kako onda definirati zlo osim da se stavi nasuprot standardu dobra? Većina ljudi instinktivno zna što je dobro, a prepoznamo što je zlo. Zlo i opačina u svijetu i ljudska odbojnost prema tome nam daje instinktivno razumijevanje da stvari nisu trebale biti takve, te da postoji rat između dobra i zla koji se dešava u našem svijetu. To je svemirski sukob. Sad ćemo pogledati to pitanje. Ako je Bog, Bog ljubavi, zašto je napravio đavola? Ili ga on stvorio? Ako ga je stvorio, i on je svemoćan. Zašto mu je dopustio da postoji? Zašto ga Bog ne uništi? Koliko ljudi se okrenulo od Boga? Oni kažu da zašto bi dopustio da se nevina djeca rode sa deformitetom? Zašto bi dopustio da oni pate? Što su oni zgriješili? To nije pravedno. Ako je Bog svemoćan, zašto je jednostavno ne uništi đavola? Daćemo sve od sebe da odgovorimo na ova važna pitanja i ovaj put ćemo ići u formatu pitanja odgovor. Pitanje broj 1, s kim, kako i gdje je nastao grijeh? Idemo u Bibliju i kako je ovaj program o otkrivenju, idemo tamo u Otkrivenje 12:9. U tom poglavlju se govori o ratu između dobra i zla, te posebno spominje zmaja koji se još naziva ta stara zmija, nazvan đavo ili Sotona. U ovom poglavlju imamo 4 glavna naziva za đavola. Međutim, ima još jedan i on se nalazi u Izaji 14 od 12 do 15. It says right there how you are fallen from heaven, O Lucifer. I think it'd be good to turn to that passage and read it. Isaiah chapter 14, and just to give you some background, some of these prophecies about the devil, they start out as the prophet is talking. Neka ova proročanstvo o đavolu počinju tako da prorok govori kralju ili kraljevstvu i onda se prorok obraća toj zloj moći koja stoji iza kralja. Ovdje se radi o poruci babilonskom kralju i kaže u 12. stihu: Kako pade sa nebesa svjetlonošo sine zori? Kako li si oboren na zemlju, ti vladaru naroda? U svom si srcu govorio, uspeću se na nebesa, povrh zvijezda Božih, prijesto ću sebi dići. Na zbornoj ću stolovati gori na krajnjem sjeveru, uzaći ću visine oblačne, bit ću jednak višnjemu, a sruši se u podzemlje u dubine provalije. Ovdje možete vidjeti da je Lucifer imao ja probleme. Ja, ja, ja. Bog je opisan riječju ljubav. Kad bi trebali opisati Boga u jednoj riječi, Biblija kaže da je On ljubav.
Suprotno tome, đavao je sebičnost. Kod njega se sve vrti oko njega. Čuo sam od ljudi koji rade u ustanovama za mentalno zdravlje da ljudi koji se bore sa mentalnom bolešću često koriste riječ ja, moj. Moje 5 puta više nego ljudi koji se smatraju mentalno zdravi. Grijeh je vrsta sebičnosti, a sebičnost je grijeh, te je to oblik ludila. Razmislite o tome. Stvorenje se moglo pobuniti protiv stvoritelja. To je ludilo samo po sebi. Njegovo ime je bilo Lucifer. Bog je napravio ovog lijepog anđela, on je bio najviši od anđela. On nije stvorio đavola, on stvara sve samo dobro. Ime Lucifer nije loše ime. Prije mnogo godina sam imao predavanje slično ovom. Bio sam u praonici rublja. Prao sam svoju odjeću. Karen nije bila sa mnom. Dok sam čekao da se osuše, tamo sam vidio dječaka. Njegova mama je u daljini slagala odjeću, on se igrao na podu. Pitao sam ga kako se zoveš, a on me nije ni pogledao, rekao je Lucifer. To me iznenadilo i pomislio sam, pa tvoji roditelji vjerojatno ne idu u crkvu. Tehnički ime u redu, ono znači svjetlonoša. Od tuda dobijamo ime prosvjetljenje. On je počeo dobro, a završio je loše. Pitanje 2. Je li Bog stvorio đavola ili anđela s manom kad je stvorio Lucifera? Stvara li Bog išta loše? Biblija nam kaže u Jakovu 1.17 kako svaki dobar i savršeni dar dolazi od ozgo. Sve dobro dolazi od Boga. Isus je rekao, samo je Bog dobar. Čak i u početku kad je sve stvorio. Pogledajte raj koji je stvoren. Čistoću, ljepotu. Biblija kaže i Bog pogleda sve što je stvorio i bijaše veoma dobro. Bog nije želio da Adam i Eva poslušaju neprijatelja. On nije želio da grijeh dođe na ovaj svijet. Svrha plana spasenja je spasiti ljude od đavola i groznih posljedica grijeha. Ovo nikada nije bio Božji plan. Bog stvara sve dobro i savršeno. U Ezekijelu 28.15 čitamo, savršen biješe na putima svojim od dana svojega rođenja dok ti se u srcu ne začne opačina. Idemo opet u Ezekijela 28. Ako želite zapamtiti ova dva glavna pasusa koja govore o đavolu, to su Izaja 14 i Ezekijel 28. Počinjem sa 12. stihom. Sine čovječi, zakukaj tužaljku nad tirskim kraljem. Recimo, ovako govori Jahve. Gospod, gle, ti bješe uzor savršenstva pun mudrosti i čudesno lijep. Ovdje se obraća kralju Tirskom. U Edenu, vrtu Božjem, ti življaše. Ovdje se ne govori više kralju, jer nije on bio u raju, ali Sotona je bio. Resio te, dragulj, svaki sard, topaz i dijamant, krizolit, oniks i jaspis, safir, smaragd i zlato. Spomenuti su mnogi dragulji koji se nalaze na oplečku velikog svećenika koje označavaju poziciju časti i slave. Neki od ovih dragulja se nalaze u temelju Novog Jeruzalema u Otkrivenju. Načinjeni bijehu bubnjevi i frule. Ovim se opisuje glas i glazba. Glazba je Boži dar, ali đavao je dobar u uzimanju Božeg dara, njegovom iskrivljavanju i korištenju za loše, za svoju svrhu. Na dan ti rođenja bijehu pripravljeni. Ovdje vidimo još jednu važnu točku. Lucifer nije bio rođen. Svi vi koji gledate ste rođeni. Adam i Eva su stvoreni, svi ostali su rođeni. Lucifer nije rođen. Bog je stvorio anđela. Anđeli se ne vjenčavaju. Neko će spomenuti onaj izvještaj u Poslanku 6 gdje se govori da su se anđeli vjenčavali sa ljudima. Taj stih se krivo razumije. Isus je rekao da se anđeli ne vjenčavaju i razmnožavaju. Ljudima koji su stvoreni na Božju sliku je dana sposobnost da stvaraju djecu na svoju sliku kroz čin ljubavi. Đavola je naljutio to
što on nije mogao učiniti. Đavo nije bio stvoren od Boga koji je stvorio divnog anđela, već je postao đavo. Stih 14. Postavih te kao raskriljena keruba zaštitnika. U hramu iznad kovčega zavjeta nalaze se dva anđela. Oni su bili anđeli zaštitnici pred Božjim prijestoljem. O tome govori Izaja 6. poglavlje. Izaja ima viziju i vidi Boga na prijestolju i lijevo i desno anđele koji mašu krilima i viču svet, svet, svet. Lucifer je imao najveći položaj od bilo kojeg stvorenog bića. Bio je vođa Božje nebeske vojske. Bio si na svetoj gori Božjoj. Hodio si posred ognja na kamenja. Bio je u samoj Božjoj prisutnosti, u njegovoj slavi. Stih 15 kaže ovako. Savršen bješe na putima svojim od dana svojega rođenja dok ti se u srcu ne zače opačina. Možete pitati, pa otkud je on došao? Kao što svi pokušavaju saznati otkud je došao koronavirus. Ima mnogo teorija. Kako je nastala sida ili prva bakterija prehlade? Kako je nastao grijeh? Ovo je važno da razumijemo. Bog daje svojim bićima slobodu. Zato što su bića slobodna, imaju slobodu izbora. Lucifer je bio stvoren, savršen i bio je jako, jako lijep. Zbog njegove ljepote i moći su ga drugi anđeli voljeli. Obožavali su Boga, ali su visoko cijenili i voljeli Lucifera. Kada je vidio kako se drugi anđeli sa obožavanjem klanjaju Isusu, a ne njemu, e tu je nastao problem. Uvrijedilo ga je što ga anđeli ne obožavaju, pojavilo se sjeme ljubomore u njegovom srcu. Možete onda reći, to znači da je Bog stvorio defektnog anđela. Ako je svemoćan i sveznajući, zašto ga sam nije zaustavio da to učini? Zar ga Bog nije mogao stvoriti da nema to? Sad ću vam pokušati to ilustrirati. Gospođa Bachelor će mi donijeti moj pametni telefon koji je pametniji od mene. Naučio sam programirati svoj telefon da mi daje ono što svi traže, a to je ljubav. Svi vole da ih se vole. Svi želimo ljubav. Našao sam odgovor na svjetsku najveću potrebu. Dobro večer, Doug. Dobro večer, smartphone. Želim ti nešto reći. Svi slušamo. Želim ti reći koliko te volim. Lako te je voljeti. Sve ove za tebe je divno. Tako si inteligentan i pametan. A tako što si lijep, jednostavno zadivljujući. Imaš Samsonovu snagu, Solomonovu mudrost i Ilinu hrabrost. Sve u sebi. Prosto zadivljujuće. Zato te volim, Doug. Volim te. Ruže su crvene, ljubičice plave i ja te volim. Trebali bi napraviti aplikaciju i samopouzdanje, svima bi naraslo. Sada više ne trebam Karen kad imam novu aplikaciju koja mi kaže da me voli i nikada ne kaže ništa loše. Samo kaže volim te, Doug. Ne ukazuje mi na moje mane. Zašto? Zato što sam ja programirao da mi kaže stvari koje želim čuti. Da li mislite da se osjećam bolje? Ne. Jer ona to stvarno ne radi, nego samo ponavlja ono što sam ja programirao da kaže. Ako bi to učinilo da se osjećam bolje, onda nešto ni redu sa mnom i mojim konceptom ljubavi. Ima li Bog moć programirati sva svoja stvorenja da mu kažu volim te Bože i da ne učine nikakve greške? Da. Ali on to ne čini.
on stvara inteligentna bića sa mogućnošću da donesu inteligentne izbore, tako da možemo izabrati da ga volimo. Biblija nam kaže, izaberite danas kome ćete služiti. Mojsije je zapovijeda ljudima da vole Gospoda. Zašto bi netko rekao nekome da učini nešto što on ne može? Mi možemo izabrati da volimo Boga. On i želi da ga volimo zbog onoga što on je. Grijeh nastaje kada volimo sebe više nego Boga. Ljudi su stvoreni kako bi ljubav mogla izaći van ka Bogu i drugim ljudima. Bolest grijeha koja je počela sa đavolom je bila u okretanju tog unutrašnjeg kompasa kako bi ta prva ljubav bila mi sami. Sve se radi o nama. Bog je pun ljubavi, a to znači davanje. U Ivanu 3:16, Bog je toliko volio sve da je dao. Ovo je važna istina koju trebamo razumjeti. Bog je pun ljubavi. Ako vam već prije nisam pokazao u sliku, kada bih vas pitao da zatvorite oči i pokušate zamisliti đavola, što većina ljudi misli kada misli o đavolu? Nekada ima vila, a to je zato što je on gospodar pakla. Vilama okreće ljude kao hamburger, da budu sa svih strana isto ispečeni. Ima krila šišmiša, šiljati rep, kozje rogove, kozju bradicu i nosi crveni triko. Svako malo pustim bradu, te bi mi ljudi rekli, obri bradu, izgledaš kao grešan svećenik. Sada nije tako strašno, ali kad sam bio mlađi, kosa mi je bila tamnija, izgledao sam malo đavolski. Biblija nam ne kaže da je đavo tako izgledao. On želi da mislimo kako on tako izgleda. To je zastrašujuća i jezovita slika koja nas plaši. Ta slika nije iz Biblije. On je bio prelijepi anđeo. Onda imamo drugu krajnost gdje ljudi misle da je on lik iz crtanog filma. Da on smiješan, ima crvenu boju. Ima kolač koji se zove đavolja torta i možda ste i vi u iskušenju sad da je probate. Mislite da je đavo izmišljotina? To nije. Nije on ružan, već opasan po život. Čak i neke zmije mogu biti jako lijepe i hipnotične. Što se u konačnici dogodilo? Kako se to odigralo? Možete to pročitati u Bibliji. Đavo je uzrokovao pobunu. Vrijeđalo ga je što je Isus bio vrhovno obožavan od anđela, te pomislio da bi to trebao biti on. Bog je rekao, ne, to nije tvoja svrha, nisi zato ti stvoren. Zapovjed glasi, samo se Bogu klanjaj. On je išao drugim anđelima i pokrenuo političku kampanju. Prva žrtva bilo koje političke kampanje je istina. Možemo ovdje vidjeti i u vrijeme kada snimamo ovu prezentaciju. Počeo je govoriti, znate, mi smo anđeli, ne treba nam Bog reći što da radimo. Mi smo pametni, ne treba na njegov zakon koji ograničava našu slobodu. Trebamo imati potpunu slobodu. Zatim je dodao, da sam ja na vlasti, svi bi bili mnogo sretniji. Zapazite, on je bio sljedeći posle Boga. Bio je jako inteligentan. Išao je tako među anđelima i propagirao i pokušavao skupiti pristalice što je izazvalo gungulu na nebu dok nije došlo do kritične točke. Biblija nam kaže da je nastao rat. Nama je teško razumjeti kako je to bilo veliko i kako je taj nastanak rata na nebu, ali tako nam Biblija kaže. Otkrivenje 12:7. I nasta rat na nebu. Mihael i njegovi anđeli zarate se sa zmajem. Zmaj uđe u rat i anđeli njegovi. Netko može sad pitati, pa tko je Mihael? Znamo da je riječ zmaj, simbolično ime za đavola. Pitanje 4. Kakva moćna bića se nalaze pod đavoljom komandom? Otkrivenje 12:4. A rep mu povlači trećinu zvijezda nebeskih i obori ih na zemlju. Što su te zvijezde?
Dalje u 9. stihu čitamo, bačen je na zemlju, a s njime su bačeni i anđeli njegovi. Kada je đavo tijekom ovog rata bio zbačen sa neba, teško je zamisliti kakva su se oružja koristila. Biblija nam kaže samo da se ne borimo protiv krvi tijela. Đavo ne koristi hemijsko oružje ili tipično oružje. U Bibliji imamo priče koje nam kažu da se nad Jeruzalemom nalazi anđeo sa isukanim mačem. There are stories in the Bible where it tells us that an angel of the Lord was over Jerusalem with a drawn sword in his hand. And that was really just a picture. U Ezekijelu 9 nam govori o anđelu koji je u ruci držao uništavajuće oružje. Mi ne znamo što je to. Mi smo producirali jedan film. Možete ga naći na internetu pod nazivom Svemirska bitka i pokušali smo prikazati kako su se anđeli borili kad smo završili. Vidjeli smo da izgledaju kao iz ratova zvijezde gdje koriste svjetlosne mačeve. Ušli su u bitku. Sotona i trećina anđela su bili izbačeni sa neba. Od tog trenutka mu je dana određena sloboda. Možete se pitati, pa zašto Bog nije uništio Lucifera kad se pobunio protiv njega? Bog je mogao reći, da, ja sam ljubav i želim biti ljubav, a ovdje je jedan koji me ne voli. Mogao je samo pokazati svojim prstom i munjom uništiti Lucifera, pucnuti prstima, trepnuti i Lucifer bi prestao postojati. Pa zašto on to nije učinio? God could snap his fingers, blink his eyes, and immediately Lucifer would cease to exist. Why didn't he do that? Does God want us to obey him because we are afraid of him? Or does God want Želi li Bog da mu budemo poslušni zato što ga se bojimo ili zato što ga volimo? Kao kada roditelji kažete djetetu da počiste sobu, oni će reći ne, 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 samo nemojte ući, ne želite takav odgovor vaše djece. Želite da počiste svoju sobu jer postoje dobri razlozi zašto od njih tražite. U svakoj Božoj zapovjedi ima dobar razlog zašto to Bog traži. Želi da imamo povjerenje u njega, da znamo da nam želi dobro, te da ga slušamo i volimo dobrovoljno. Biblija nam kaže da trebamo poštovati i slušati Boga, a to naziva bojati se Boga. Dijete može voljeti svog oca, popeti mu se na krilo i još uvijek se diviti njegovoj moći. To je veza ljubavi koju Bog želi da imamo. Ako bi Bog rekao, ako mi budeš neposlušan, uništit ću te, onda bi drugi anđeli rekli, Lucifer je imao pravo, bolje da mu budemo poslušni. Bog ne želi da budemo motivirani strahom. Bog želi radost na nebo, a ne može se imati ta radost ako svaki put, ako slučajno donesem pogrešnu odluku, budem uništen. Jedan stih u Bibliji u Propovjedniku kaže da jer kazna za zlo ne dolazi odmah, zato su srca ljudi otvrdnula učinjenu zla. Zato što je Bog pun ljubavi, milostiv i strpljiv, neki ljudi je otvrdnu u svom lošem ponašanju. To je bio slučaj s Luciferom. Mislio je ovoj Božoj milosti kao znaku slabosti i rekao je drugim anđelima da ne odustaju. Bog mu je dao slobodu da se kreće po svemiru nakon što je dobio anđele na svoju stranu, jer Biblija nam kaže da je Bog stvorio svjetove, množinu. Sotona je išao steći potporu. Dan mu je ograničen pristup tim drugim svijetima, njih mogao opsjedati. Kada je došao na naš svijet, Bog mu je rekao da jedino mjesto gdje se može sresti sa bićima koja je stvorio na svoju sliku je kod drveta. Bog je upozorio Adama i Evu jer ima neprijatelji i da ne jedu sa tog zabranjenog drveta. Svi znamo što se dalje dogodilo. Kada je čovjek izabrao poslušati đavola koji je rekao da jede umjesto Boga koji je rekao da ne jede, Biblija nam kaže u Rimljanima 6. poglavlju da koga god slušate, vi ste njegove sluge. Čovjek je predao vlast ovoga svijeta đavolu i Sotona je bio zbačen na ovaj svijet. Jedino mjesto koje je poslušalo njegovo izrugivanje Bogu te je sad koristi kao pozornicu za tu bitku koja traje već 6000 godina. Sam Isus je priznao da je Sotona princ ovoga svijeta.
rekao je, princ ovoga svijeta dolazi, a na meni ne nalazi ništa. Pavao kaže da je on princ zraka. Ne možete poreći kad vidite tragedije na ovom svijetu da ima neka sila koja je na slobodi. Da milostivi Bog ne posreduje, nitko ne bi ostao živ. Pitanje broj 5. Koje metode koristi Sotona u svom dijelu uništenja? Otkrivenje 12.9. Sotona zavodnik svega svijeta. On koristi prevaru. Prevara je posebno zlobna jer je to miješanje istine i laži. Možemo reći da je Bog malo hendikepiran u ovoj borbi između dobra i zla, jer on može se samo služiti istinom. Bog ne može reći, pa iskoristit ću malo prevare. Isus nije nikada lagao, nikad varao. Bog koristi samo istinu. Đavo uzima mnogo istine i miješa je sa malo otrova i onda je smrtonosna. To je ono što ga čini podmuklim. On je varalica. I bijaše u pustinji 40 dana gdje ga iskušavao Sotona. Đavo je nazvan kušačem. Zašto đavo navodi na grijeh? Zašto želi da griješimo? Prvo, zato jer mrzi Isusa. Ako niste sigurni što Sotona misli o Isusu, samo pogledajte križ, te ćete vidjeti đavolju ljubav prema moći i Božju nevjerojatnu moć ljubavi. Svu muku i patnje kroz koje je Isus prošao je prikaz toga koliko đavo mrzi Isusa. Tijekom cijelog Isusovog života na zemlji, đavo ga je pokušao uništiti. Samo je sa anđelskom zaštitom Isus uspio preživjeti do njegove 33. godine. U Getsemanskom vrtu, kada se Isus molio treći put i rekao, neka ne bude moja, nego tvoja volja, Bog je povukao svoju zaštitu. Đavo je onda stavio na groznu patnju do konačne smrti. To je bilo ono što je đavo želio. Želio je zadržati Isusa u grobu. On je želio biti Bog. On je bio kušač. Možemo vidjeti druge primjere kako je iskušavao Isusa. Isus se hrabro suočio sa svim Sotoninim iskušenjima nakon što je proveo 40 dana postići u pustinji. Pogledajmo Matej 4.8. Đavo ga onda povede na goru vrlo visoko i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu. Ovo je bilo treće iskušenje. On mu nije pokazao sirotinske četvrti, nije mu pokazao bol i jad, pokazao mu je kako izgleda sve u svojoj slavi. Najbolje. Zatim mu je rekao, ako mi se pokloniš, sve ću ti ovo dati. Može li đavo činiti čuda? Da, možemo vidjeti u Otkrivenju 16.14. To su dusi zloduha što čine znamenja. Neki se možda sjećate kad je Mojsije bio pred Faraonom i Faraon je želio dokaz da je Mojsije Bog pravi Bog. Mojsije je bacio svoj štap i on se pretvorio u zmiju. Faraon je pljesnuo rukama i njegovi mađioničari su došli baciti svoje štapove koji su isto postali zmije. Mojsijev štap je pojeo njihove štapove i onda ništa mu nisu mogli nakon toga. U Otkrivenju 13.13 čini znamenja velika i oganj spušta s neba na zemlju na očigled ljudi. Ne želimo uzvisiti đavola, ali potrebno je poznavati svog neprijatelja. Zato smo mi posvetili ovo vrijeme da govorimo o tome. Na ovim predavanjima ćemo govoriti o svemu o čemu Biblija govori. Kada je đavo odveo Isusa na tu visoku planinu, očito je bio moćan, imao je moć ga prenijeti. Zatim kaže da mu je pokazao sva kraljevstva u svojoj slavi i ima moć iluzije. Posjedovao je video puno prije nego što ga je čovjek izmislio. Pokazao Isusu divnu sliku svih kraljevstava i praktično mu rekao, Isuse, ti ne moraš umriti za svijet, ti si došao otkupiti svijet, ja sam princ ovoga svijeta i daću ti ga. Sve ću ti to predati, samo jednu malu stvar. Sve što trebaš učiniti jest pokloniti mi se i obožavati me. Priznaj me, za gospodara ja ću ti to dati. Isus se suočio sa ovim iskušenjem sa riječju Božjom. Rekao je,
Klanja se Gospodu Bogu svojemu i njemu jedinome služi. Matej 4.10. I rekao je, otiđe od mene, Sotono, no đavo ima moć. Moramo to znati jer će se Sotona predstavljati kao Krist. I rečeno je da će demoni činiti čuda, čak i da će spuštati vatru sa neba. U Bibliji je to često bilo nešto što je Bog činio da pokaže svoju dozvolu, kao što je to činio tijekom posvete šatora od sastanka u pustinji. Učinio je to za Davida, učinio je to za Iliju, učinio je to za Solomona. U Božja vatra je sišla dolje. Đavo će krivotvoriti ovo čudo u posljednjim danima. Moramo znati što Biblija kaže. Isus se suočio sa ovim iskušenjima sa riječima, pisano je. Ne mogu ovo prenaglasiti. U stvari, ponovo ću se vratiti na to kasnije, ali toliko ljudi na svijetu misle, pa ja neću služiti đavu, neću služiti ni Bogu, ja ću samo živjeti svoj život. Isus je rekao, ako nisi sa mnom, onda koja je jedina moguća alternativa? Ti si protiv mene i ako nemamo Gospodina da nas zaštiti i da nas vodi, onda smo mi ljubimci đavla. Prijatelji, ovo je sirova istina. Možete ne vjerovati, možete ne misliti o tome, no to je činjenica. I ako ne mislite tako, onda se ne slažete sa Isusovim riječima kada kaže, ako niste sa mnom, onda ste protiv mene, to znači onda ste sa neprijateljem. Ne želite misliti o epilogu toga, no đavolov svršetak neće biti dobar, jer zbačen je tužitelj braća naše koji ih je dan i noć optuživao pred Bogom našim, Otkrivenje 12.10. Đavo je uvijek cinik, on uvijek govori o drugima, uvijek ogovara, uvijek podcjenjuje, pokušava optužiti druge jer je nesiguran. Ljudi slični njemu uvijek ogovaraju druge ljude, a razloga zašto to čine jer osjećaju da im nije posvećena dovoljna pozornost. Kada je Marija prala Isusove noge u Šimunovoj kući, Juda je počeo šaptati drugim apostolima. Vidi, kakvo bacanje novca, to se moglo prodati i dati siromašnima. On je radio posao tužitelja u knjizi o Jobu. Đavo je govorio, jedini razlog zašto ti Jobe služiš jest zato što ga štitiš. Čitajte Zaharino proročanstvo, tamo đavo optužuje velikog svećenika zbog njegovih prljavih haljina. On uvijek stoji kao tužitelj braće. Moramo moliti Boga da mi ne budemo takvog duha ogovaranja, podcjenjivanja, optuživanja drugih ljudi. U Ivanu 8.44 on bijaše čovjeko ubojica od početka jer je lažac i otac laži. On je nadahnuo Kajina da pogubi vlastitog brata i vidite što je učinio Isusu na križu. On je potpuno bezosjećan. Zato je u Bibliji uspoređen sa zmijom jer on nema prirodne privrženosti i ljubavi. Pitanje 6. Kada je đavo najopasniji? Nije ni čudo da sam Sotona pretvara se u anđela svjetlosti. 2 Korinčanima 11.14, 15. Đavo može izgledati kao da je duhovan, konačno on želi da u posljednjim danima, da mu se klanjamo, zvijer će reći, želim da se klanjate, no na način na koji vam ja kažem, imajte na umu da se Kain klanjao Bogu, a onda je ubio svoga brata. Ljudi koji su razapeli Isusa, vratili su se kući da drže pashu i klanjaju se. Mnogo je ubojstava učinjeno u Gospodnje ime, jer se đavo i njegovi predstavnici prerušavaju anđele svjetla. I mislim da znamo da u današnjem svijetu postoji mnogo vukova u ovčjem ruhu. Isus u Mateju 7.15 je rekao, čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u ruhu ovčijem, a izunutra su vuci grabežljivi. Pavao je rekao, nakon što odem, strašni vuci će ući među vas, ne štedeći stada. On se upozorio. Isus je rekao, doći će lažni Kristi i lažni proroci. Postoji dobri propovjednici na radiju i televiziji. Ja preslušavam radio stanice i čujem mnoge dobre poruke i znam da mnogi od njih vole Gospoda, ali tu i tamo znamo da ima i prevaranata koji u ime Gospodnje varaju narod. Oni zavaravaju narod i to čine na vlastitu slavu. Kao đavo, postoje vukovi u ovčjem ruhu. Isus nas je upozorio da je tada đavo najefikasniji. Ne kada pokušava napasti crkvu izvana, već kada se poput Jude ušulja unutra. Tada radi najviše štete. Ja radim u Amazing Facts. Da vam kažem zašto imamo naziv Amazing Facts. Čudesne činjenice. Počeli smo djelovati prije 55 godina kada sam radio sa programom koji je započinjao sa čudesnim činjenicama iz znanosti, prirode i povijesti.
Ja sam radio na jednom radio programu i susreo sam se s tom nevjerojatnom činjenicom. Najvjerojatnije najopasniji serijski piroman u povijesti bio John Orr. Vjeruje se da je podmetnuo 2000 požara u kojima je nekoliko ljudi umrlo u području Los Angelesa. Ono što priču čini posebno bizarnom je što je on bio istraživač podmetnutih požara. Bio je vatrogasni šef i obučavao je druge istraživače podmetnutih požara i on je tamo postavljao požare. Tom samo pokazuje kako se ljudi mogu činiti pouzdanima, a mogu biti najopasniji. Da li Sotona zna za Bibliju? Neki ljudi mogu misliti, ja ne moram brinuti o đavlu, ja imam Bibliju i činjenica da spavam s Biblijom odmah pokraj mog kreveta na noćnom ormariću. Moram biti siguran jer ja imam Bibliju i ljudi misle da je Biblija Amajlija za sreću. To je kao kad sam bio dijete. Previše sam gledao televiziju filmove o vampirima. Ako su vampiri došli previše blizu, vi im pokažete češnjak ili križ i oni će pobjeći. Češnjak još uvijek djeluje kod mnogih ljudi. U svakom slučaju, ljudi misle da je Biblija Amajlija za sreću. Ne. Đavo će uzeti Bibliju iz vaših ruku i citirat će vam je i on će ju znati mnogo bolje nego je vi znate. Zapravo, u Bibliji možete čitati da je đavo Isusu citirao Bibliju. Matej 4, od 5 do 6. Reče mu đavo, ako si sin Boži, baci se dolje. Ta pisano je. Koliko samo puta đavo kaže pisano je. Pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe. I on citira dio stiha iz Psalma 91. I ne samo da ga citira, već ga zna i namjerno pogrešno citirati i zna kako da spoji različite stihove zajedno da zbuni ljude. Koga đavo najviše mrzi na zemlji? Ovdje se govori o zmaju, što je drugo ime za đavla. Razgnjevi se zmaj na ženu, pa ode i zarati se s ostatkom potomstva njezina. I sada ova žena. Sad ću vam reći, iako ću ponavljati to kasnije, postoje dvije žene u Otkrivenju, Otkrivenju 12. Imate Božju crkvu. Na početku Otkrivenja 12 se govori o zmaju koji želi proždrijeti muško dijete koje žena treba roditi. I ta žena je Božja crkva. Ona će roditi Mesiju. Izraelski narod će roditi i predstaviti Mesiju u svijetu. Ona je simbol Kristove nevjeste. Muževi, volite svoje žene kao što Krist voli crkvu. Postoji i druga žena u Otkrivenju 17. Ona predstavlja krivotvorenu crkvu. Naziva se bludnicom. Ona je nevjerna i tako imate dvije drugačije žene. Sama činjenica da znamo da je žena iz Otkrivenja 12 Božja crkva govori da ju đavo želi uništiti. Tekst kaže da on želi progoniti ženu i on podiže rat protiv žene koja ima dvije karakteristike. Drži zapovijesti Božje i ima svjedočanstvo Isusovo. Đavo mrzi Božji narod. Znate zašto đavo progoni ljude? Biblija nam u Hebrejima kaže da su anđeli jači od ljudi, superiorni su u snazi. Mi smo stvoreni manjima od anđela. Đavo je moćniji od nas. Zašto se on petlja s ljudima? Zato jer mrzi Isusa. I on zna da je najbolji način da povrijedi Isusa taj, jer će povrijediti nas. Ako želite povrijediti roditelja, da, ako ih zlostavljate, to će ih boljeti, ali ako ne možete doći do njih, ali možete do njihove djece, to će ih stvarno zaboljeti. Tokom mračnog srednjeg vijeka, kada je mnogo mučenika zlostavljeno koji su bili spremni pretrpiti sve vrste tortura i kada ih nisu mogli natjerati da se odreknu svoje vjere, onda su inkvizitori znali donijeti njihovu djecu i rekli, sada ćemo mučiti vašu djecu. I neki to ne bi mogli podnijeti, to je jedna od najokrutnijih stvari koja se mogla učiniti. Đavo mrzi ljude jer mrzi Isusa i zato želi povrijediti nas. I razgnjevi se zmaj na ženu, pa ode zarati se s ostatkom potomstva njezina, to znači sa njenim potomcima. Koje dvije životinje Biblija koristi da oslika Sotonu? Zapravo u Bibliji postoji nekoliko, ponekad škorpion, ali dvije najčešće su u 1. Petrovoj 5.8 kaže, budite trijezni, bdijte, jer protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi tražeći koga da proždre. A prije nekoliko godina pastor Ross, koji je iz Južne Afrike s njegovom obitelji i gospođom Bachelor, smo otišli u Južnu Afriku i posjetili smo park lavova. Vidjeli smo bijele lavove kako divljački jedu hranu koja im je bačena sa kamiona i vjerojatno ste vidjeli svi snimke iz prirode. Gospođu Bachelor su napali lavovi, preživjela je. Bio sam tamo i nisam bio previše od pomoći.
Lav je bio ovoliko velik, ali ipak napao ju je mali lavić. Ali lavovi koriste se obmanom da dođu do pljena. Muški lav ne lovi previše, on će ići rikati. Gazela, zebre ili impale bi vidjela lava i bježala u suprotnom smjeru dok su lavice čekale u travi. I đavo se koristi obmanama. Đavo može vidjeti u tami. On je poput lavova. Oni najbolje rade u mraku, mogli bismo reći, drugo stvorenje je zmija. I bi bačen veliki zmaj. Stara zmija koja se zove Đavao i Sotona, Otkrivenje 12.9. Zašto ga se naziva zmijom? Prvi medij kojeg Đavo koristi da kod drveta kuša Evu bila je zmija. I to vam govori nešto o mogućnostima i moćima Đavola. Bog je govorio kroz magarca u događaju sa Balamom, a ovdje je đavo govorio kroz zmiju. Zmije su hladnokrvne. Znate, nekada će gutati čak i kad su mlade. Zmije se mogu učiniti mrtvima i onda vas napadnu. Znate, đavo je poražena zmija. Kad Isus umro na križu, zadao je đavlu smrtnu ranu, ali još uvijek je živ. Ja sam ubio mnogo čegrtuša, živjele su pustošima, čak i kod naše kućice u brdima. U sjevernoj Kaliforniji čegrtuše su vrlo učestale i ne uznemiravaju me osim kad ih vidim pokraj staze ili puta, ne želite da ugrize vašeg ljubimca ili vas. No znam da kada ste ubili zmiju, nemojte ju ići uhvatiti, jer su refleksi njihovih živaca toliko moćni da čak i kad su smrtno ranjeni, omotat će se i ugristi vas čak iako mislite da je mrtva. Zato kada pokupite zmiju nakon što ju ubijete, nosite je štapom. Nemojte joj dati blizu sebe i onda ju zakopajte da neka druga životinja ne bi stala na nju i ne bi se inficirala. I zato Biblija kaže, kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji na štapu. Možda znate taj događaj iz knjige Brojeva? Izraelski narod je prigovarao zbog hrane. Nije im se sviđalo jesti manu svakog dana. I Bog je povukao svoju zaštitu i napale su ih vatrene crvene zmije. I znate, one su bile poput glava zlatnog koplja, išle su kroz kamp i grizle ljude. Mnogi su umirali od njihovih ugriza. I došli su Mojsiju i rekli, spasi nas, žao nam je zbog prigovora zbog hrane koju nam je Bog dao. I Bog je rekao Mojsiju, napravi brončanu zmiju i podigni na štap. I reci, tko god pogleda na zmiju na štapu, bit će mu oprošten, bit će iscijeljeni od zmijskog otrova. I kada su gledali, živjeli su. Kasnije nam Isus kaže da je ta zmija na štapu znak njega na križu. Umirući na križu, Krist je omogućio protu otrov koji je bio garancija da će zmija biti uništena. Uzeo je grijeh na sebe i patio je zbog kazne naših grijeha kako bi nama bilo oprošteno. Biblija nam govori da kroz Krista gazit ćeš po lavu i kobri, zgazit ćeš lavića i zmaja. Nadam se da svi znaju da je ovo simbolika. Neke crkve vjeruju da biste trebali skupiti zmije i stati na njih, ali ovo samo govori da u našoj borbi sa đavlom, zbog naše vjere u Krista i use, možemo udupriti iskušenju i možemo pobijediti. A zmija bijaše lukavija od sve zvjeradi poljske što je načini Gospod. Zmija je rekla Evi, Bog želi nešto sakriti od tebe. Ako ti jedeš taj zabranjeni plod, postati ćeš poput Boga, što je zapravo đavo htio postati. Želio imati Božju moć i neke lažne religije vam u osnovi govore istu stvar danas. Možete biti poput Boga, samo slušajte đavla i možete imati posebne moći koje on nudi. Na to zmija reče ženi, zasigurno nećete umrijeti. Postanak 3:4. Znate li zašto postoji grijeh u svijetu? Zato jer se ljudi bune zbog Božjeg kruha mane. Nisu vjerovali Bibliji. Bog je rekao, nemojte jesti, umrijet ćete. Đavo je rekao, nećete vi umrijeti. Svatko mora odlučiti vjerujemo li Božje riječi ili ne vjerujemo Božje riječi. Razlog toliko je boli i bijedi, zlu i zloće u svijetu danas je zato što je ljudska obitelj rekla, mislim da ne moramo stvarno vjerovati Božje riječi i pogledajte dokle nas je to dovelo. Eva je sumnjala, zatim je Adam sumnjao i onda se to proširilo. Ta voćka je bila smrtonosna. Radeći za Amazing Facts, naišao sam na zanimljivu činjenicu o drvetu mankinel, raste na Karibima, rastu u grmovima pokraj mangrovih šuma i izgledaju poput jabuka. I oni pomisle,
Ja mislim da je to jestivo. Ponekad ljudi uzmu komadić divlje voćke, zagrizu sa znatiželjom. Velika pogreška. Ovo drvo nije drvo života, već drvo smrti. Toliko je otrovno da vas vrlo lako može usmrtiti. Pojava vam se mjehurić u ustima, dobijete probleme sa bubrezima, vaše se grlo steže i mislim da je moguće jedna od najsmrtonosnijih stvari. Bog je rekao, nemojte jesti sa zabranjenog stabla. Sumnjajući Božje riječi, jest opasno. Pogledajte svu patnju u svijetu danas. I kada mislimo, ako je Bog Bog ljubavi, zašto dozvoljava sve to? Bog je najžalosniji zbog rata, boli, siromaštva i patnje u svijetu. Njega pogađa mnogo više. Vidite, Bog je dozvolio svijetu da pravi izbore i umjesto da govorimo zašto se sve te loše stvari događaju, zapravo bismo trebali govoriti ako je plaća za grijeh smrt. Zašto se toliko dobrih stvari dogodilo? Zašto je Bog toliko blagoslovio svijet sa toliko predivnih stvari? Ponekad uživamo velike čari radosti u našim životima. Bog je Bog ljubavi, On prodire u sotonski teritorij da nam donese nadu i spasenje. Ali plan spasenja treba se odigrati do kraja, dok svatko ne napravi odluku. Deseto pitanje, koji je jedini način da se odupremo sotoni? Odgovor je u Jakovu 4.7. Podložite se dakle Bogu, oduprite se đavlu i pobjeći će od vas. Nastavlja govoriti, približite se Bogu i On će se približiti vama. Kako se približujete Bogu? Molite se. On je ondje cijelo vrijeme, razgovarajte s njim. Razgovaram s njim i razgovaram s njim dok se vozim na ovaj program. Prije početka programa otišao sam gore i kleknuo i molio sam se, razgovarao sam s Bogom. Petar se molio dok je plivao. Možete razgovarati sa Bogom cijelo vrijeme. Isus je rekao, neću vas nikada ostaviti i napustiti. Kako se Isus borio protiv napada đavla? Govorili smo o ovome, ali želim da zakucam ovo. Tada mu reče Isus, odlazi sotonu jer pisano je. Sve tri kušnje Isus je rekao, pisano je, pisano je, pisano je. Mač duha, što je riječ Božja, to je kamen koji je David koristio da ubije Golijata. Kada ga je pogodio u čelo, odrubio mu je glavu sa mačem, to je mač Božjeg duha. Što je Božja riječ? Hebrejima 4 nam govori da je riječ Božja djelotvorna i oštrija od svakoga dvosjeklog mača. Iz toga, ako se sakrivamo Božju riječ u naše srce, Psalam 119 nam kaže, riječ je tamo da nas sačuva od grijeha, spremi riječ Božju u svoj um i svoje srce. Kada i gdje će đavao primiti svoju kaznu? Koja će to kazna biti? Da smrću uništi onoga koji imaše moć smrti, to je đavla, Hebrejima 2.14. Kroz Kristovu smrt, on je mogao uništiti sotonu koji ima moć nad smrću. Isus nam u usporedbi u Mateju 25.41 kaže da će svi izgubljeni, đavo, njegovi anđeli, svi koji ih slijede završiti u vatrenom jezeru. Odlazite od mene prokleti u ognje vječne što je pripravljeno đavlu i anđelima njegovim. Izaja 14.15. A sruši se u šeol, u dubinu jame. Biblija nam u Otkrivenju 20. poglavlju kaže da će sotona biti bačen u vatreno jezero. 13. Hoće li se sotona ponovo pojaviti da kuša Božji narod? Nakon što je sotona uništen, nakon što nas Gospod povede gore i mi odemo u stanove koje nam je pripremio, kada On obnovi svijet, trebamo li brinuti kako možemo znati da se to neće ponovo dogoditi? Svemir neće ponovo biti zaražen problemom grijeha i drugom zlom silom. Možete čitati u knjizi Ezekijelovoj 28.19. I dovijeka te biti neće. Sotona više nikada neće biti problem. Čini se da je Gabriel zauzeo Luciferovo mjesto kao Božji anđeo premijer. U Nahumovoj knjizi 1.9 piše, nevolja se neće dvaput podići. Nećemo morati brinuti dok god smo na nebu i dok god budemo gledali ožiljke na Kristovim rukama, mi ćemo znati koja je bila cijena grijeha i nećemo htjeti ponoviti istu grešku. 14. Kako se Bog osjećao o uništenju grešnika? To mu slama srca. U Ezekijelu 33.11 piše, reci im, tako ja živ bio, riječ je Gospodina Boga. Nije meni stalo do smrti zlotvora. Što Bog želi? Nego da se zlotvor odvrati od svojega puta i živi. I On ih moli, odvratite se od zlih putova svojih.
Ta zašto da ginete? Isus je započeo govoreći, pokajte se jer se približilo kraljevstvo nebesko. Treba nam biti žao zbog naših grijeha i reći, Gospode, promijeni moje srce, daj mi snagu da postanem novo stvorenje i moći ćete iskusiti novo rođenje. Stvari koje ste nekada voljeli ćete mrziti, stvari koje ste mrzili ćete zavoljeti i vi možete postati novo stvorenje, imati stvarnu radost i dobiti poklon vječnog života. Prije nekog vremena pročitao sam priču da je 86. godine u kristalnoj rijeci u Floridi majka se uplašila kada je čula viku susjeda, izašla je van i tamo je bilo veliko jezero blizu njihove kuće. Rečeno je, aligator je upravo napao vašeg sina, Mihaela. Što se dogodilo? Dječak je bio ronio kada ga je aligator dugačak preko 3 metra ugrizao za glavu. Budući da imao masku za ronjenje, nakon prvog ugriza mogao se izvući iz tog ugriza. Dok je bio u vodi, vidio je trbuh aligatora. Nije znao što je to. Imao je 12 godina i ronio što je dalje mogao. Majka izašla van i vidjeli su ga kako pliva prema obali. I vidjeli su aligatora koji je konačno shvatio gdje se nalazi i počeo plivati prema dječaku. Majka je trčala prema vodi, ušla je u vodu. Bio je kameniti ulaz u vodu, dječak se tek počeo penjati po kamenju kada ga je aligator stigao. Uhvatio ga je za njegovu lijevu nogu dok ga je majka držala za ruku. I izgledalo je kao borba potezanja konopca između ovog hladnokrvnog reptila i majke za dječaka. On je vikao, ne puštaj me, dok ga je aligator pokušavao odvući u vodu gdje su mogli započeti ono što se naziva smrtnim uvijanjem i kada se počnu tako kretati. Lako je da ispustite nešto iz vaših ruku, no majčina ljubav povukla je jače i iščupla dječaka iz aligatorovih usta. Kasnije su ustrelili tog još jednog aligatora. Nekoliko tjedana kasnije dječak imao nekoliko šavova na glavi, jedna noga je bila slomljena i neko ga je intervjuirao i pitao ga je kako je to sve bilo i dječak im je ispričao. Pitali su ga mogu li pogledati njegovu nogu, on je povukao nogavice i pokazao ožiljke na njegovoj nozi koje su zacijelili. I dječak je ponosno rekao, ali imam ožiljke i na rukama također gdje su se majčini nokti zarili jer me nije htjela pustiti. Znate, postoji netko tko ima ožiljke na njegovim rukama jer nije vas ni htio pustiti. Isus vas silno želi spasiti, prijatelji. Samo mu trebate povjerovati i svoje srce predati njemu. Biblija obećava. Jer veći je onaj koji je u vama nego onaj koji je u svijetu. Postoji bitka na ovom svijetu između dobra i zla i mogu vam sad reći koja će strana okončati u knjizi Otkrivenja. Isus pobjeđuje i vi želite biti u njegovim rukama. Ako želite vječni život koji on nudi, čak i sad, već bolji život. On kaže, došao sam vam dati život u obilju. Krist je rekao Nikodemu u Ivanu 3.14. Mi svi znamo što piše u Ivanu 3.16. No pogledajmo Ivan 3.14 i 15. I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako mora biti podignut sin čovječe da svaki koji vjeruje u njega ne propadne, nego da ima život vječni. Prijatelji, Isus želi da imate taj vječni život. Samo trebate doći gdje se nalazite, gdje god da ovo slušate. Možda gledate preko interneta ili preko satelitskih programa i Bog govori vašem srcu. On vam želi dati taj dar. Jednostavno morate ga zamoliti. Recite, Gospode, hoćeš li molim te doći u moje srce? Ja vjerujem da je Isus tvoj sin i da si ti došao na ovaj svijet da nam pokažeš kakav je Bog, da budeš naš primjer i umreš kao žrtva za sve grijehe koje smo ikada počinili, da nam može biti oprošteno i dano novo srce. Da postanemo nova stvorenja i imamo mjesto u tvojem kraljevstvu. Nemoj brinuti o tome kako će se to dogoditi. Samo dođite i on će vas prisvojiti kao svoje dijete. I Biblija obećava, tko mi god dođe, neću ga pustiti. On vas neće pustiti, prijatelji.